Oliver Dragojević, Nina Badrić, Teddy Spalato među desetak su glazbenika koji su snimili Band Aid pjesmu u oči dolaska pape Benedikta XVI. Nazivom Zajedno u Kristu, što je ujedno i slogan koji prati papin dolazak, pjesmom se želi podsjetiti da sve obitelji imaju pravo na život dostojan čovjeka. Zajedno u Kristu pjesma je koju je povodom dolaska pape Benedikta XVI. U Hrvatsku napisao Luka Balvan, kantautor s dugogodišnjim stažem pisanja duhovne glazbe. Tako jednostavno, spontano je evo, došlo nadahnuće za ovu pjesmu Zajedno u Kristu koju sam napravio sa jako puno glazbenika, kvalitetnih, kako ste rekli, izvođača kojima ovom prilikom zahvaljujem od srca. Želja mu je bila ovom pjesmom povezati duhovnu i zabavnu scenu i u tome je uspio. Snimanju pjesme i spota rado se odazvalo 30 glazbenika, među kojima Oliver, Teddy Spalato, Thompson, Nina Badrić, sestre Husar, Jacques Houdek. Snima se na 4 lokacije, već se snime dobar dio, veći dio spota u Poreču, u Zagrebu, zatim još snimamo u Zadru i u Splitu. I ja vjerujem, polovinom travnja bi trebao biti spot gotov. Pjesma je humanitarnog karaktera u smislu veće socijalne povezanosti i pažnje usmjerene prema obitelji. Pa će nas tako i sam spot voditi kroz obiteljsku priču i sretne trenutke. Svi ljudi, ti ja, sve obitelji ove zemlje mogu živjeti život dostojan čovjeka. I upravo je nekako humanitarno okrenuta pjesma prema svim obiteljima u Hrvatskoj, posebno u ovo vrijeme, da svi živimo život dostojan čovjeka. Sve obitelji naše.